uspješne nagrade, zapravo nagrade naših sponzora. Sponzorima također čestitamo, ja ću pročitati bodovno stanje. Sa 7 bodova Nikola, ipak zadnji dojam je bio najbolji, tu si dobio 5 poena, svaka čast Nikola. Možda više ovakvih pitanja. Anica ima 10 bodova, Petar 9, Mirjam 10 i pobjednik ovog kviza je Domagoj, Ševčinović Domagoj, dođe ovdje po nagradu, dođe svi ti pješi, čak su ovdje, niko nije umora za njih, svi ti pješi, može ekipa malo. Pusti možeš dobiti, sve možeš dobiti, hvala Domagoj, kako se osjećaš? Tak sam sretan sada, neću sam. Kućeš ići. Možeš tu odmah postaviti, kod nas mi znamo. Vaš novac u Bom čeka i vidi više. Idemo na pivu svi, Evo ga, idemo svi na pivu. Također dobar, krasna mjesta, pogledajte, poklanja, i u gradu, a nije to reći, da, naravno možete nastaviti dalje se družiti, kod gospodične ide predstav, gdje naravno možete pogledati i catwalk, odnosno fashion, manekenke, hvala. Hvala.